Tuzla i kompleks Panonikije od danas su postali ponosni vlasnici solarnog drveta koje će gostima služiti za punjenje mobilnih telefona, laptopa i tableta. Riječ je o vrijednoj donaciji mikrokreditne fondacije Partner koja ove godine obilježava 2 decenije rada i postojanja. Zahvaljujući solarnim panelima, kako je i pomenuto drvo, moguće je značajno smanjiti potrošnju električne energije, time i zagađenje zraka i životne sredine. To je bila ideja vodilja mikrokreditne fondacije Partner, kazala je Selma Jahić, direktor prodaje u Partneru. Solarno drvo, konkretno evo koje je ovdje iza mene, će posjetioci moći koristiti za punjenje laptopa, tableta, mobitela i svih drugih elektronskih uređaja. Konkretno, solarno drvo se sastoji od 4 fotonaponska panela i na samom vrhu se nalazi LED rasvjeta, tako da osim činjenice da će poslužiti kao uređaj za punjenje elektronskih uređaja, koristit će i kao rasvjeta u toku noći na Panonskim jezerima. Zahvaljujući ovome te solarnim panelima koji će biti postavljeni u Tuzli i služit će različitim svrhama, Tuzla je postala lider u iskorištenosti energije, kazao je gradonačelnik Jasmin Imamović. Tome doprinosi i činjenica da se neprestano radi na toplifikaciji, korištenju obnovljivih izvora energije, širenju pješačkih zona, izgradnji biciklističkih staza, donošenju zoning plana rekreativne zone Park šume Ilinčica te stalnim ozelenjavanjem zelenih površina. Evo, ovo je jedan dobar primjer, mogu da nas, da to od nas vide i firme iz realnog sektora, iz javnog sektora i da polako poštujemo ono što je sigurna strategija razvoja Europe. To je sigurna, zacrtana strategija, na kraju će to biti zakonske obaveze. Evo da mi idemo u susret budućnosti i na ovaj način kako to pokazujemo danas. Osim solarnog drveta, uskoro će biti postavljena i solarna klupa na prostoru Kotrnog centra Sjenjak, a punionica za električna vozila na jednom od gradskih parkinga u centru grada. Također je riječ o vrijednim donacijama mikrokreditne fondacije Partner. Postavljanjem punionice Tuzla će se naći na mapi evropskih gradova u kojima postoje punionice za električna vozila. A do tada će posjetioci Panonike moći koristiti solarno drvo za punjenje svojih elektronskih uređaja.